Halo Zagreb, ne čujem ništa, pojača me malo. Dragi gledatelji, srdačan pozdrav, poštovanje i dobra večer s ovog prekrasnog zdanja iz studija 8 Gitak TV-a. Kao što ste i sami primijetili, atmosfera je fantastična, svi željno iščekuju najbolji skeč ikad. Moram napomenuti da su i mnogi svjetski mediji sa posebnim zanimanjem popratili ovaj skeč. Donio bi vam samo zato par najzanimljivijih naslova. Jean-Schwinel Gitak, francuski L'Equipe, zatim njemački Bild, Gitak Heinz Liebereich Schwimmbader i kao uvijek cinični Times You Will Walk Alone. Što to sve znači, nema pojma, ali jedno je sigurno, nakon ovog skeča će mnoge stvari biti jasnije. No prije samog početka moramo ispuniti i obveze prema našim sponzorima. Novo u prodaji, Gitak samoljepljive sličice. Vaši omiljeni junaci na čak 722 sličice i to po super povoljnoj cijeni od samo 19 kuna za kesicu. Kesica sadrži dvije sličice. Slike sa snimanja iz najboljih skečeva, krbovi, spojke i posebno iznenađenje Gitak Classics. Pošaljite nam ispunjen album i najsretnije među vama nagrađujemo sedmodnevnim besplatnim boravkom u prestižnoj privatnoj mentalnoj ustanovi Kilić. Gitak album i samoljepljive sličice. Taman je ostalo dovoljno vremena da najmo i sastav. Kako stvari stoje, izgleda da Gitak nije želio ništa riskirati večeras, te povjerenje opet iskazao onim najiskusnijima. Na kameri, kao i uvijek, čovjek koji sve drži na oku, Mario Grabovac. Zatim rasvjeta, svjetlo ekipe, Mate Peruzović. Zvuk koji svemu daje ton, Matija Čizmić. I šlag na kraju, glavni glumci Ivan Rožić i čovjek. Čovjek oko kojeg se sve vrti večeras. Fantazista, rekli bi Italijani. Veliki, veliki Bernard Perić. Izgleda je sve spremno, sudac je dao znak za početak i sretno. Dobar večer i dobro nam došli. I ovaj put ćemo za vas širom odškrinuti vrata vrle psihijatrije Hrvata. Naš večerašnji gost je vrlo zanimljiva osoba, gospodin Ante Perić iz Benkovaca. Gospodine Periću, vi ste poznati po jednom iznimnom talentu, a to je da odlično ne znate glavne gradove država svijeta. Istina. Pa da demonstriramo to za našu publiku, možete li mi reći koji bi bio glavni grad Bugarske? Johannesburg. A recimo da vas pitam koji bi bio glavni grad naših susjeda Mađara? Houston. A možda neki od egzotičnih gradova? Kijev. Kao, to bi po vama bio glavni grad Njemačke. Gospodine Periću, to je zbilja fascinantno. Vi uopće ne poznajete glavne gradove svijeta. Tako je. Mnogi ljudi misle da je to vrlo lako, ali ja sada ovdje vama upravo demonstriram suprotno. Naprimjer, recite vi meni koji je glavni grad Hrvatske? To je naravno Zagreb. Sad pitajte mene. Koji je glavni grad Hrvatske? Zadar. Sjajno, fascinantno, gospodine Periću. No, neki od vaših sumještana su ljubomorni na vaš dar. No, kako ste otkrili taj vaš talent? Pa sigurno da, to nisam dobio preko noći. Jeli, naime, od malih nogu, ja nisam znao mnogo stvari, nisam znao tko mi je otac, nisam znao tko mi glavu nosi. Ali s vremenom čovjek izbrusi te svoje vrline i naravno, jeli, kao i uvijek, kad čovjek nešto ne zna, onda su ljudi ljubomorni. No, osim što ste poznati po talentu u tome, vi se pripremate za jedan izniman, veličanstven pothvat. Tako, ja sam spreman za još jedan vrlo kompleksan pothvat, a to je da namjeravam preplivati kadu uzduž i poprijeko. A čitavu kadu? Tako je, čitavu kadu, zato se treba dugo pripremati. Zašto sam pristao na to? Zato da mojoj ženi bude neugodno, morate se dugo pripremati, zato morate... Nastavi. Morate napuniti kadu s nekom lipidnom tekućinom, naprimjer sa vodom, morate... Sa vodom morate, I eto. Morate napuniti kadu sa vodom. Za vas, zakrinuli vrata. Morate zagrijati svijet Hrvata, sebe neku a drugi kadu. Put ćemo gledat ne. Nešto znam, još čudnije. Ne. Ovaj prijenos omogućila vam je privatna mentalna ustanova Kilić. To je to bilo? To je to bilo, kakva katastrofa, ko je to mogao očekivati? Kakav potop! Na svojim malim ekranima trenutno vidite i zabrinuto, uplakano lice Bernarda Perića koji
Kao da i sam ne vjeruje, kako je priliku Gitak propustio večeras. Dragi gledatelji, ovdje u studiju je sve utiknulo, svi su izbezumljeni, pa i ja sam dok vam ovo govorim sa suzama u očima, šmrc šmrc. I evo, javljao mi iz režije da je naš reporter na terenu sa glavnim akterom Bernardom Perićem, pa da čujemo iz prve ruke što se to dogodilo. Bernarde, pa što se ovo večeras dogodilo? A šta ja znam, mislim, sami ste vidjeli ja. Ja stvarno ne znam radilo zašto je ta scenografija počela padat, ali ne bi htio nekog upri prstom u scenaristu ili scenografa, ali definitivno činjenica je da je fabula nije tekla onako kao smo se dogovorili od samog početka, ali meni je jedino žao i naši obožavatelja što su došli ovako veliko broju da nas podrže radi njih, ali, Bog. Ali sigurno da ćemo mi sutra morati svi za stol i porazgovarati, vidi kako dalje, ali definitivno ja sam ne bi tija iznosi neke izjave, ali mislim da stvarno nekim ljudima nije mjesto u Gitku i mislim da su oni prepoznali moje riječima, to je sigurno. Hvala je vama. Eto, dragi gledatelji, kao što ste i čuli, ko je kriv, prosudite sami. Ko će biti taj Pedro koji će ponijeti to breme neuspjeha? Zašto je Gitak večeras umjesto Zvijezda dotaknuo samo dno? Ovome će se po medijima razglabati tjednima, to je sigurno. A mi se za večeras opraštamo s vama. Do sljedećeg gledanja, srdačan pozdrav i doviđenja.